Migrantska kriza u Unsko-sanskom kantonu bila je tema razgovora između predstavnika italijanskih gradova Breša i Bergamo te grada Bihaća, te građana i članove organizacija koje se u Italiji bave sektorom migracija. Tema našeg sastanka sa gradskom upravom Bihaća je migrantska situacija danas. Ovdje smo kao delegacija sastavljena od predstavnika 9 općina iz italijanskih gradova Breša i Bergamo. Razlog naše posjete je da dobijemo bolji uvid u migrantsku situaciju na ovom prostoru i u cijeloj Bosni i Hercegovini. Želimo također podijeliti svoje iskustvo po pitanju migrantske situacije i stvoriti partnerski odnos sa lokalnim vlastima. Gosti iz Italije su sa domaćinima u Bihaću razmijenili iskustva o migrantskoj krizi jer se Republika Italija kao i Bosna i Hercegovina susreće s ovim problemom. I Italija i Bosna i Hercegovina i dalje nemaju strategiju upravljanja migrantskom krizom na državnom nivou, pa bi obje države ponovo došle pred probleme koje smo imali proteklih godina. Ovo su gradovi i općine iz Italije koje se pokušale organizovati same i napraviti određenu koordinaciju kako bi pokušali biti spremni i spriječili ponovnu katastrofu u slučaju povećanja broja migranata. Nakon Bihaća, delegacija koordinacije otputovala je u Sarajevo, u kojem će se susresti s ambasadorom Italije u Bosni i Hercegovini i predstavnicima države Bosne i Hercegovine, a sve u cilju kako bi na najbolji mogući način pokušali uspostaviti kontakt i razmijeniti iskustva, te spriječiti katastrofe koje smo imali prije 3 godine, kako u Bihaću i Bosni i Hercegovini, tako i u Italiji.